svaki dan je dobar dan da poboljšamo kvalitetu svojeg života. Kako nam u tome može pomoći osviještena prehrana, saznat ćemo u našem idućem prilogu. Osviještena prehrana je način prehrane koja podrazumijeva jedan pametan izbor namirnica koje će biti u službi zapravo i očuvanja našeg zdravlja. Osviještena prehrana je prehrana u skladu sa prirodom i zapravo je vođena onda visokim standardima kvalitete koje takve namirnice trebaju zadovoljavati. Namirnice i proizvodi iz osviještene prehrane razlikuju se zapravo zato što su to uvijek namirnice iz prirodnih izvora, iz ekološkog i bio uzgoja. To su namirnice koje su specifične za određene potrebe u prehrani, pa tako su najčešće deklarirane kao namirnice bez glutena, namirnice bez laktoze, sa smanjenim udjelom soli, sa smanjenim udjelom šećera, namirnice koje su pogodne za dijabetičare, za trudnice, za dojilje, za vegane, za vegetarijance. Jednako tako, to su namirnice koje ne sadrže konzervanse, aditive, punila, boje umjetne, znači koje bi na bilo koji način mogle štetno djelovati na zdravlje. Vrlo je važno znati što točno unosimo u organizam iz razloga što svaka komponenta hrane utječe na naše zdravlje. Znači, utječe ili na rast, na razvoj, na obnovu organizma. I zato je vrlo bitno da su to onda nutrijenti koji pogodno djeluju na naše zdravlje, odnosno da nema komponenata hrane koje bi mogli djelovati na način da izazivaju određenu bolest ili poremećaj u zdravstvenom stanju. Za trudnice i dojilje posebno je važno da se hrane na jedan osviješten način zbog toga što one direktno, znači svojim načinom prehrane, utječu na svoje dijete preko krvi, posteljice pa onda putem majčinog mlijeka. Sve komponente iz hrane zapravo se prenose i djetetu. Zato je vrlo bitno da je hrana koju će trudnica ili dojilja konzumirati bogata visokovrijednim nutrijentima, da sadrži vitamine, da sadrži minerale, proteine, esencijalne masne kiseline. Sve to naravno uvijek možemo u većoj mjeri naći u proizvodima koje su iz ekološkog uzgoja, bioproizvodima, znači proizvodima koji odgovaraju jednoj osviještenoj prehrani. Osim na tijelo, hrana djeluje i na um i emocije, znači svaka komponenta hrane djelovat će u tijelu na neki sustav, pa jednako tako i na hormonalni sustav i na lučenje vrlo velikog broja različitih hormona i neurotransmitera. Tu sigurno možemo spomenuti serotonin, endorfin, zatim dopamin koji će izazivati svojim lučenjem jednu ugodu. Jednako tako lošim izborom hrane i namirnica možemo potaknuti lučenje velike količine primjerice inzulina, kortizola, koji će onda loše djelovati i na naše raspoloženje, na nivo naše energije, tako da sigurno možemo govoriti o tome da hrana utječe i na naš um i emocije. Velika je dobrobit prilikom korištenja i proizvoda za čišćenje prirodnog porijekla, isto tako i kozmetičkih proizvoda. Korištenjem takvih proizvoda čuvamo okoliš, naravno povoljno djelujemo na tlo, na vodu, na zrak iz našeg okoliša, to su obično biorazgradivi proizvodi. Jednako tako, korištenjem prirodne kozmetike, korištenjem prirodnih sredstava za čišćenje, smanjujemo mogućnost da naše tijelo dođe u doticaj sa opasnim kemikalijama, znači nema nekakve apsorpcije djelovanja putem kože, putem sluznica, dišnog sustava i sl. Osviješteni odabir namirnica trebao bi nam biti stil života, prvenstveno zato da bi unaprijedili svoje zdravlje. Jednako tako, na taj način čuvamo okoliš, kako za sebe, tako i za naše buduće generacije. Osviješten način kupovanja zapravo će povoljno utjecati i na to da ne unesemo nikakve toksične komponente u svoje tijelo. Da bismo osviješteni način hranjenja, kupovanja zapravo postigli, potrebno je donijeti pametne odluke, biti dosljedan, krenuti sa kupovanjem zdravih namirnica, sa jednim zdravim razmišljanjem o zdravim prehrambenim navikama, obavljanju tjelesnom aktivnošću i tada će u stvari navika postati jedan stil zdravog načina života.